Hrvatska se 1848. godine našla ukliještena između veliko-njemačke i veliko-mađarske ekspanzionističke ideje. Protiv oba se protivnika, međutim, nije moglo istovremeno boriti. Pravo su priliku za odvajanje od sve agresivnije Ugarske pružala revolucionarna previranja koja su, poput cijele Europe, zahvatila i Habsburšku monarhiju. Tada su se poklopili interesi Hrvatske i Bečkog dvora da se na mjesto bana dovede vojnik. Izbor je pao na gorljivog Ilirca i krajiškog časnika baruna Josipa Jelačića. Dana 25. ožujka 1848. godine održana je velika skupština u Zagrebu na kojoj su usvojena narodna zahtijevanja. U njima je, uz već ranije zahtjeve o ravnopravnosti prema Ugarskoj i cjelovitosti hrvatskih zemalja, zatraženo i ukidanje feudalnih odnosa. Mjesec dana kasnije, ban Jelačić je u znamenitom proglasu i službeno potvrdio prestanak plaćanja tlake i crkvene desetine. Iako je u završnici Hrvatska prihvatila da ostane unutar Ugarske, mađarski vođa Lajos Košut nije pristao na širu hrvatsku autonomiju. U povijesti je ostalo zabilježeno Košutovo ironično pitanje: gdje je ta Hrvatska? Burnih zbivanja posebno je mjesto imao 7. rujna 1848. godine. Toga je dana Jelačić s vojskom kretao prema Ugarskoj s glavnog zagrebačkog trga Harmice, koji danas nosi njegovo ime. Prvi je put tada podignut hrvatski stijeg crven, bijeli, plavi. Trobojnica je nastala tako što je ujedinjen hrvatski crveno-bijeli sa slavonskim plavo-bijelim stijegom. Kasnije je trobojnica obogaćena i srednjovjekovnim hrvatskim grbom.